Biblijski institut kao teološki fakultet pruža jednu razinu znanja i širine koju svaki službenik i kršćanin i vjernik može primijeniti u svom osobnom životu i rastu s Bogom. Meni koji sam uključen u službu i rad u crkvi, mislim da svaki predmet koji sam učio da mi je bio koristan. I to ne indirektno, nego direktno sam mogao upotrebljavati što sam učio ovdje, možda isti dan u službi u crkvi. To što mi pomaže pri izgradnji mog karaktera i to na jednoj svakodnevnoj bazi, što se susrećem sa raznim ljudima koji također traže Krista kroz Božju riječ i što u tom kontekstu i u tom zajedništvu uspijevam rasti na jednoj duhovnoj razini, kroz razne situacije, kroz ispite, kroz kolegije, izgrađivati svoj karakter. Studiozan pristup, dakle znanstveni pristup stvarima, ali ne na suhoparan način, već sa puno susretljivosti i individualnog rada samih profesora i predavača. Sreo sam ovdje ljude iz različitih kršćanskih tradicija, različitih takozvanih denominacija i iznenadilo me da nitko na jedan način ne navlači na neku svoju stranu, nego da ljudi pošteno, biblijski utemeljeno iznose ono što predaju, onu građu koju predaju, da rade na jedan jako korektan način. Možda mi je to bilo iznenađujuće. Nisam to očekivao. Mislim da je to zaista jedno obrazovanje za srce i um. Oni su mi pokazali što to znači kršćanstvo. To nije jedna denominacija. To je živi Krist koji živi među nama. Najveće iznenađenje možda na institutu mi je to kako ljudi iz različitih zajednica, kako ljudi iz različitih crkava jednostavno funkcioniraju zajedno i to u ljubavi, uče zajedno Božju riječ. Dok sam ovdje u stvari doživio da i znanje, ako je s pravim motivom prihvaćano i isticano, da u stvari isto može izgrađivati. Najvažnija stvar je osoba, Isus Krist. Znanje koje primi na teološkom fakultetu može prenijeti dalje, a znamo da znanje i ljubav i zajedništvo koje se pruža na Biblijskom institutu mijenja čovjeka. Podrška koju sam ja primio kao student, jer sam otac 2 djece, zaposlen sam i potporu koju sam dobio baš od instituta mi je možda iznenadila me, da. Najneočekivaniji dio je svako jutro kava. Jutarnja kava, jutarnji keksi prije predavanja i kratki razgovori s profesorom. Ukoliko je pozvan za službu, ukoliko želi upoznati dublje Bibliju i kršćanstvo, kršćansku povijest, onda mu treba Biblijski institut.